Prvići svima, čestitke, hvala na čestitkama i također uzvraćam čestitke na dobroj igri Posušja. Psihološki jako teška utakmica za nas, zbog važnosti utakmice, jer ta pobjeda znamo svi što nam donosi. Mi smo u utakmicu ušli prilično dobro, taktički smo pripremili određeno iznenađenje za Posušje u fazi obrane. Kolega trener je reagirao i promijenio sustav igre nakon toga, gdje je Posušje, a u tom trenutku smo kod našeg vodstva 1-0 imali i šansu u Vehabu, prečku, jel? I još neke situacije opasne gdje smo mogli utakmicu odvesti mirnije vode već u tom, toj prvoj trećini. Nakon promjene sustava igre Posušja, Posušje nam je, mi se nismo dobro adaptirali u tom trenutku na promjenu i imali smo tih zadnjih 15 minuta određenih problema, Posušje nam je preuzelo posjed i dolazilo je u našu trećinu i stvaralo opasnu situaciju. U drugom poluvremenu smo se mi konsolidirali i adaptirali bolje na promjenu Posušja. Imali smo i određenih problema sa ozljedama i umorom igrača koji nas je snašao zbog ritma, utakmica i tanjeg rostera koji mi imamo u ovoj sezoni. Međutim, zabio je Haskić gol, jako sam sretan zbog njega da je zabio gol nakon malo duže vremena. I ovoga, mi smo onda otišli na 2-0 i rutinski smo utakmicu priveli. Hvala vam, kolege, koliko ima neko pitanje, vaš zoltač. Oh. Yeah.